Poštovani, danas smo se okupili na komemorativnom skupu povodom Dana sjećanja na genocid u Srebrenici. Hrvatski sabor je 2009. godine proglasio 11. srpnja kao Dan sjećanja na genocid u Srebrenici. Istovjetnu odluku iste godine donio je Europski parlament i od tada se komemorativni skup održava u Hrvatskom saboru i pod visokim pokroviteljstvom predsjednika Hrvatskog sabora. Inicijativu za održavanje komemorativnog skupa je dao Sabor bošnjačkih asocijacija Hrvatske, Klub zastupnika nacionalnih manjina u Hrvatskom saboru i saborska zastupnica Ermina Lekaj Prljeskaj. Ja vas pozivam da minutom šutnje, učenjem Fatihe ili na neki drugi prigodan način odamo počast žrtvama genocida i svim nedužno stradalim u proteklom ratu. Slava im. Pozdravljamo nazočne goste i uzvanike koji su prisutni na komemorativnom skupu, a posebno pozdravljamo potpredsjednika Hrvatskog sabora i izaslanika predsjednika Hrvatskog sabora, akademika Željka Reinera, izaslanika predsjednika Hrvatske vlade, ministra pravosuđa i uprave gospodina Ivana Malenicu, izaslanicu predsjednika Republike Hrvatske gospođu Melitu Mulić, savjetnicu za ljudska prava i civilno društvo,
Luku Korlaeta. Pozdravljamo načelnicu općine Raša, gospođu Gloriju Paliska. I predsjednika vijeća općine Raša, gospodina Željka Zahtila. Predsjednike, predsjednice, izaslanike i izaslanice klubova zastupnika u Hrvatskom saboru i saborsku zastupnicu za albansku, bošnjačku, crnogorsku, makedonsku i slovensku nacionalnu manjinu, gospođu Erminu Lekaj Prljaskaj. Predsjednika Savjeta za nacionalne manjine Republike Hrvatske, gospodina Aleksandra Tolnauera i nazočne članove Savjeta. Ravnatelja Ureda za ljudska prava i prava nacionalnih manjina Vlade Republike Hrvatske, gospodina Alena Tahirija. Poseban pozdrav upućujemo našim prijateljima iz Srebrenice, svjedocima genocida, gospodi Hasanu Hasanoviću, Nerminu Mujkanoviću i Elvisu Gobiću. Pozdravljamo predstavnike bošnjačkih asocijacija Hrvatske i ostale nazočne goste. Poštovani, ja sad pozivam predsjednika Sabora bošnjačkih asocijacija Hrvatske, gospodina Kadru Kulašina, da nam se obrati. Poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, akademiče Reiner, poštovani izaslanici predsjednika Vlade, predsjednika Republike Hrvatske, izaslanike gradova Zagreba, Raše, predstavnike klubova i predstavnice klubova nacionalnih manjina i sve ostale prijatelje i goste na ovom komemorativnom skupu. Danas se ne obraćam kao Bošnjak, ne kao musliman i ne kao hrvatski građani. Obraćam vam se kao dragovoljac Domovinskog rata, građanin Europe i svijeta, onog svijeta koji baštini civilizaciju, ljudska prava, uključivosti, poštivanje raznolikosti i kao čovjek koji želi živjeti u miru i svakoj sigurnosti. U ovo vrijeme, nažalost, vrlo često imamo komemorativne skupove kada obilježavamo stradanja nevinih ljudi u Prijedoru, Višegradu, Foči, Trebinju, Mostaru, Ahmićima, Konjicu, Jablanici, Bugojnu, Nevesinju, Sarajevu, Vlasenici, Kalinoviku, Stocu, Srebrenici i ostalim gradovima Bosne i Hercegovine. Sudjelujemo na istim skupovima i u Republici Hrvatskoj, u Vukovaru, Škabrnji, Maslenici, Gospiću, Osijeku, Dubrovniku, Šibeniku, Sisku i mnogim drugim stratištima. Uvijek smo ondje gdje su nedužni stradali. Tužna su ta okupljanja. Majke, braća, očevi, sinovi i kćeri još uvijek traže svoje najmilije. Traže pravicu i traže istinu. Teško je nalaze i teško će je naći. I pored sve nepravde i počinjenih zvjerstava u Bosni i Hercegovini nije zabilježen niti jedan osvetnički čin. Ponosni smo na to. Znači da smo ostali ljudi unatoč svoj nepravdi koju smo doživjeli. Naše majke koje su ostale bez muževa i sinova uporno traže istinu i pravdu putem legalnih domaćih, europskih i svjetskih institucija i organizacija. Čak i od Ujedinjenih naroda koji su ih trebali štititi. Uporno u tome ustrajavaju i očekuju našu podršku, a to je najmanje što im možemo dati. Istina je da se u Srebrenici u srpnju 1995. godine događao vrh spirale zla koja je započela provedbom velikosrpskog projekta. Pred očima svijeta vojska bosanskih Srba pod zapovjedništvom ratnog zločinca Ratka Mladića izvršila divljački zločin i genocid nad više od 8.000 ljudi. Ubijeni su samo zato što su bili Bošnjaci muslimani. U Europi pred kraj 20. stoljeća, pred očima međunarodne zajednice Ujedinjenih naroda i Vijeća sigurnosti. Dok su ostale velike sile odmiravale snage, a ubijana je budućnost jednog naroda. Svaka 14. žrtva je bila mlađa od 14 godina. I ubijana je memorija naroda jer nisu pošteđeni bili niti starci. Kad se ubija budućnost i ubija povijest, ne ostaje ništa. Tako su oni mislili.
Posmrtni ostaci ubijenih pronađeni su u preko 90 masovnih grobnica, samo ih je 7 od tog broja primarnih grobišta. Ostala su sekundarna, a neka čak i tercijarna. Imamo podataka gdje je od jedne djevojčice na 5 lokaliteta nađeni su dijelovi tijela. Tijela su bagerima i kamionima premještena ne bi li se sakrio trag zločina. 26. godinu nakon genocida na memorijalnom groblju u Potočarima sahranjeni su posmrtni ostaci oko 6700 osoba, a za koji dan na tom tužnom mjestu gdje je tišina rječitija od bilo kakvih riječi bit će sahranjeni posmrtni ostaci još 19 osoba. Za preko 1000 osoba iz područja Srebrenice se još uvijek traga, a preko 7500 osoba u cijeloj Bosni i Hercegovini. Potočari su mjesto na koje dolaze kolone ljudi iz cijelog svijeta. Dolaze da odaju počast žrtvama i pošalju poruku o budućnosti bez rata i ubijanja. 8372 čovjeka su ubijena, zvjerski ubijena. Ubojice su bile toliko ohole i bahate da su to čak i snimale za uspomenu. Kako morbidno. Neopisiva tragedija. Iz kojeg razloga? Zašto? Zašto tako brutalno? Zašto tako bezobzirno? Zašto tako bez časti, ako časti u tome imalo ima? Zašto? Koliko mržnje je trebalo imati da bi se olako ubilo 8372 čovjeka? Naše sestre i majke su silovane. Tek nerođena djeca su ubijana. Zašto? Ljudi koji su to napravili, ako imaju išta ljudski u sebi, nama su to poznate osobe. U tome je još veća tragedija. To su naši susjedi, komšije, radne kolege, školski drugovi, prijatelji iz čaršije su to bili. Logistika i sva druga pomoć u ljudstvu i tehnici kao instrukcije za činjenje zla su dolazile od susjeda koji sada tvrde da pojma nemaju ni o čemu. Licemjerno i podmuklo. A nama je živjeti i živjet ćemo. I živjet će i Bosna i Hercegovina. I živjet će i Hrvatska. Oni koji su to šuteći nijemo promatrali i nisu ništa poduzeli, a mogli su, oni su isto tako saučesnici u genocidu. Šutnja je nekada gora od metka. Bilo je i onih koji su tijekom rata pokušavali pomoći u toj velikoj i opasnoj nevolji, pa su žrtvovali i svoj život. Moramo se sjećati tih ljudina. Moraju naša djeca znati za te heroje. Moramo se sjećati Srđana Aleksića, mladića iz Trebinja, koji je dao život spasavajući prijatelja Alena Glavovića, Bošnjaka. Moramo se sjetiti Refika Višće iz Zavidovića, vojnog policajca iz Armije Republike Bosne i Hercegovine, koji je spasio život 12 zarobljenih srpskih vojnika i pri tome je izgubio svoj život. Moramo se sjetiti i ne zaboraviti novinarku Šteficu Galić iz Mostara i njenog pokojnog supruga Nedjeljka Neđu Galića. Tokom sukoba HVO-a i Armije Republike Bosne i Hercegovine uz pomoć krivotvorenih garantnih pisama spasili se oko 1000 Bošnjaka iz logora Heliodroma kod Mostara. Moramo se sjetiti doktora Sekule Stanića, pedijatra i predratnog načelnika Fočanske bolnice. To je onaj, čuli ste, što je sam svoju kuću u ratu zapalio. Niste čuli? To je neki luđak, piroman, Neron našeg doba. Ne, to je čovjek. Od sramote nije mogao gledati kako četnici pale bošnjačke kuće, pa je svoju zapalio. Sjeo pored i čekao da do temelja izgori. Lagano promatrao kako mu se sav materijalni život urušava. Zajedno sa nepokretnostima nesrba stradalnika. Empatija do neba i naša sramota za vijek vijekova. Ubijen je od strane četnika nedugo zatim. Napisao je o njemu najbolji novinar jugoistočne Europe Dragan Bursać. Ima još puno i više nego što mislimo. Njih trebamo isticati, a ne takozvane, pod navodnim znacima, naše heroje koji su počinili ratne zločine i za iste su osuđeni. Oni su naša sramota i ništa drugo. Smognimo snage da kažemo šta koga spada, moralno, ljudski i vjernički. Trebali bi takve izopćiti iz javnog prostora, a ne ih promovirati. Moramo radi budućnosti i moramo radi naše djece. Uzgajajući kult nepogrešivosti i neprikosnovene ispravnosti pod navodnim znacima našeg naroda i nacije i njenih pripadnika pravimo nepopravljivu štetu. Uporno trebamo tražiti da se donesu zakoni o zabrani negiranja ratnih zločina i genocida. Tko god da ih je počinio je neprijatelj sviju. On je neprijatelj civilizacije. Mi, Bošnjaci, ne želimo da nas se sažaljeva zbog ove patnje kroz koju su prošli mnogi u posljednjim ratnim zbivanjima 90. godina prošlog stoljeća. Očekujemo da se s nama suosjeća kao što i mi suosjećamo s drugima. Mi smo ponosan narod koji je kroz svoju povijest imao lijepa i ružna razdoblja. Lijepih razdoblja se rado sjetimo, a ružna
smo često zaboravljali. Mi dobro razumijemo tragediju Vukovara i suosjećamo s Vukovarcima. Kad govorimo o Srebrenici, mislimo i na Vukovar. Kad palimo svijeće za Vukovar, u srcu nam je i Srebrenica. Naša je obaveza braniti istinu o Srebrenici, Vukovaru, Domovinskom ratu. Zaboravi kompromisi oko istine su nas u prošlosti skupo stajali, zato se ne smijemo nikad, ama baš nikad umoriti od govorenja istine. Naše srce je iz dva dijela. Jedan pripada Hrvatskoj dio, a drugi Bosni i Hercegovini. U Hrvatskoj želimo biti integrativni faktor u društvu i to i jesmo. To smo pokazali dosta puta do sada i kad je najteže i kad je najljepše. Najočitiji je primjer ogroman doprinos koji smo dali u obrani Republike Hrvatske gdje nas je sudjelovalo preko 25.000 i gdje je preko 1100 Bošnjaka dalo i svoj život. Kad ne treba braniti domovinu, onda je gradimo i razvijamo zajedno sa ostalima. Doprinosimo na razne načine, od fizičke radne snage do umjetnosti, sporta, kulture, znanosti, politike i ostaloga što jedno društvo oplemenjuje, nadograđuje i razvija. I pored navedenog, te da smo po brojnosti druga nacionalna manjina u Republici Hrvatskoj, još uvijek nemamo bar jedno zagarantirano zastupničko mjesto u Hrvatskom saboru. Zelena sredina cvijeta Srebrenice simbol je novog života i nove nade. Upravo takvu poruku želimo poslati s ovog komemorativnog skupa i da se nikad i nikome ne dogodi Srebrenica. Hvala vam. Zahvaljujemo gospodinu Kulašinu. A s nama su, kao i uvijek, arabeske, koje će nam izvesti dvije ilahije, Bulbul i Leptir i Ti si vjetar, a ja sam plamen. Glazbu za Bulbul i Leptir napisala je Merima Salkić, tekst Dželaludin Latić, a aranžman Sead Zele Lipovača. A za Ti si mi vjetar, ja sam plamen, glazbu je napisao Sead Zele Lipovača, tekst Dželaludin Latić, a aranžman Sead Zele Lipovača. Prostite, može ispočetka. Ja bulbul sam svakom zborim, da tebe svom dušom volim. Ja bulbul sam svakom zborim, da tebe svom dušom volim. Nema zore u kojoj ja o svome dragom ne pjevam. Nema zore u kojoj ja o svome dragom ne pjevam. Ja tebe sanjam i tebe volim. Ja tebe sanjam, tebe volim, ja Mevlahu. Ja leptir sam, samo šutim, pa moj ašk nitko ne sluti. Ja leptir sam, samo šutim, pa moj ašk nitko ne sluti. Nit svoju radost sa drugim dijelim, već s onim ko
svoju radost sa drugim dijelim, već s onim koga volim bićem cijelim. Ja tebe sanjam i tebe volim, ja tebe sanjam, tebe volim, ja me vlahu. Ja tebe sanjam i tebe volim, ja tebe sanjam, tebe volim, ja me vlahu. Ti si vjetar, ja sam plamen, drhtim na svome čiraku, da ne hujišne prestano, bila bih u vječnom mraku. Da ne hujišne prestano, bila bih u vječnom mraku. Ti si vjetar, ja sam plamen, i da nije daška tvoga, ne bi bilo ni Adema, ni čarobnoga Alema. Ne bi bilo ni Adema, ni čarobnoga Alema. Ti si vjetar, ja sam plamen, jedna kap sa neba kane, ugasi me, probudi me, ja oživim kad nestanem. Ugasi me, probudi me, ja oživim kad nestanem. Ti si vjetar, ja sam plamen, jedna kap sa neba
Zahvaljujemo našim arabeskama. A sada molimo da nam se obrati uvažena gospođa Ermina Lekaj Prljaska, saborska zastupnica za albansku, bošnjačku, crnogorsku, makedonsku i slovensku nacionalnu manjinu. Izvolite. Poštovane dame i gospodo, uvaženi i cijenjeni uzvanici, srdačno vas pozdravljam. Pred nama je 26. obljetnica genocida u Srebrenici. S dubokom tugom i osobitim pijetetom prisjećamo se 11. srpnja 1995. godine, datuma koji je trajno urezan u kolektivno pamćenje svih naroda na ovim našim prostorima, ali i čitave međunarodne zajednice. Događaj koji bi neki htjeli i zaboraviti, no ne smijemo i ne možemo zaboraviti. Prolaze godine, ali sjećanja na strašne zločine i dalje su živa. Genocid u Srebrenici jedno je od najstrašnijih zločina nakon Drugog svjetskog rata koji se dogodio na europskom tlu. Zločin u kojem je ubijeno preko 8.000 nedužnih civila. Svake godine u ovo doba evociramo iste slike tuge, nemoći i očaja, no i nakon toliko godina i dalje nedostaju riječi utjehe, ohrabrenja, nedostaju objašnjenja motiva i razmjera divljačkih ubojstava. Nedostaju odgovori na pitanje zašto i zbog čega. Ostajemo njemi pred činjenicom da je Srebrenica postala simbolom etničkog čišćenja, nezapamćenih zločina i najmračnijih trenutaka moderne povijesti, no isto tako Srebrenica je i poraz civiliziranog svijeta i međunarodne zajednice. Žrtva Srebrenice dominacija je partikularnih interesa naspram moralnih i humanih načela kao univerzalnih vrijednosti koje baštini čitavo čovječanstvo, a koja su u ovom slučaju stavljena van snage. Nedopustivo je i neobjašnjivo. Ne vrijedi stoga gledati u budućnost ako povijesna zbivanja ne nazovemo pravim imenom, ne isključivo zbog osude, već zbog izgradnje boljeg i sigurnijeg društva te jačanja svijesti o tome kako mržnja, ekstremizam i netolerancija nisu ispravan put u međunarodnim i regionalnim odnosima. U ovim danima sjećanja ne smijemo dozvoliti da mučna prošlost sputava budućnost Srebrenice i čitave Bosne i Hercegovine. Odgovornost i obaveza svih nas, a posebno međunarodne zajednice, jest činiti sve u jačanju stabilnosti i izgradnji trajnog mira na ovim našim prostorima, kako se ništa slično više nikada i nigdje ne bi ponovilo. To dugujemo našoj djeci i budućim generacijama, ali i svim žrtvama Srebrenice. I na kraju, želim zahvaliti i predsjedniku Hrvatskog sabora koji je prihvatio pokroviteljstvo nad ovim današnjim događajem, kao i svima koji su se i ove godine uključili u obilježavanje sjećanja na žrtvu Srebrenice. Hvala vam. Hvala gospođi zastupnici Ermini Lekaj Prljaskaj. Svjedok događanja u Srebrenici, gospodin Hasan Hasanović, sudionik marša do slobodne teritorije i autor knjige o Srebrenici, će nam se sada obratiti i ispričati neke događaje iz toga vremena genocida. Nakon gospodina Hasanovića svoja svjedočanstva će nam iznijeti gospodin Nermin Mujkanović, svjedok genocida. Poštovana gospodo, ja vas pozdravljam sve redom, da ne izdvajam sad nikoga i unaprijed se zahvaljujem Hrvatskom saboru, odnosno Republici Hrvatskoj
za jedan ovakav način obilježavanja genocida u Srebrenici. Vjerujte mi da je ovo svijetla tačka u regionu i mislim da u regionu ne postoji ovakav način odavanja počasti žrtvama i komemoracije. Ja sam jedan od preživjelih ljudi iz koloni smrti. Mi je zovemo tamo kolona smrti. Krenuo sam otprilike u grupi između 15 i 18 hiljada ljudi u koloni u kojoj su uglavnom nalazili civili. Dugo se čekalo da se formira ta kolona, obzirom da smo pretpostavljali da nas čeka vojska u tim šumama. Krenuli smo preko šuma, što je na kraju bila donekle ispravna odluka, jer svi oni vojno sposobni, stariji od 12-13 godina, koji su otišli u Potočare, već smo vidjeli kako su završili. Završili su u masovnim grobnicama. Već prvi dan, odnosno prvo jutro je 12. kad sam prošao kroz prve borbene linije. Ja sam vojnik, pripadnik sam oružanih snaga, tada bio, ali sam bio bez oružja. Imao sam na sebi civilku, knjiga koju pojedini držite u ruci, to je moja uniforma. Na naslovnici sam ja pored ubijenog brata. To je originalna slika po dolasku na slobodnu teritoriju. Već prvo jutro, pored već izgubljenih u toku rata moga oca koji je umro od gladi 1993. Obzirom da je Srebrenica bila potpuno opkoljena poput jednog kazana, priličan broj stanovnika je umro od gladi. Prijedodno ubijena mi je očeva majka, ubijen mi je od moga amidže ili strica sin na svoj 14. rođendan. Znači, izgubio sam priličan broj familije prije, ali u genocidu sam od svih muških, od dalje bliže familije ostao sam i imao sam sina od 16 mjeseci koji je, hvala Bogu, sada jedan odrastao čovjek, samostalan, nije naučen da mrzi nikoga, ali mora pamtiti, mora se sjećati. Od prošlosti se ne živi, ali bez prošlosti mi nećemo imati ni čistu budućnost. Moramo pamtiti kako se ne bi ponovilo. Već 12. jula meni je ubijen brat koji je imao 18 godina. Ubijen je pamom. Među prvih 6 ubijenih kad smo izašli. Trudio sam se da još jednog brata, gdje sam majci prijedodno obećao, vidjevši šta će se desiti u Srebrenici, obećao sam da će dvojica izaći na slobodnu teritoriju. Ja sam aludirao da će izaći moja 2 brata, Hasib i Hajro. I eto, desilo se da smo izašli nas dvojica. Hajro je najmlađi, on je ostao u šumama, posmrtni status pronađen 2009. Na patologiju u Tuzli doktor Zdenko Cirhlaž utvrdio je da je njegovo tijelo isječeno motornom pilom poslije ubijstva. I zaista njegovo tijelo nađeno je u 2 masovne grobnice na Snagovu. Gornji dio tijela nađen je u masovnoj grobnici Snagovo broj 1. Noge su nađene u masovnoj grobnici Snagovo broj 4. A dovezen je preko 45 km od mjesta ubijstva do tih grobnica. Najupečatljivije u svemu ovome je Kameničko brdo, odmah poslije ubijstva moga brata, gdje se desila jedna zasjeda. U stvari tu je najviše ubijeno ljudi u toj koloni. Desila se predveče 12. jula, gdje smo opkoljeni u šumi i gdje je upotrebljeno svo moguće oružje i oruđe. Desilo se da sam ja, kad je počela ta pucnjava, nasumice ustao na noge i trčao u nekom pravcu koji je meni bio nepoznat, jer sam na sasvim nepoznatom terenu. Upravo ko što sam jučer došao u Zagreb, pa treba mi navigacija da se nalazim. Trčajući sišao sam u jedan potok i donekle kao iskusan vojnik, ali veoma mlad, sa 22 godine, malo sam se pogubio u orijentaciju. Umjesto nizvodno krenem uzvodno, pa sam tako lutao do zore. Ujutro vidjevši kolonu vojnika sa autobusima i sa vojnim vozilima, znao sam o čemu se radi, tako da sam ponovo krenuo uzbrdo i pukim slučajem vratim se na Kameničko brdo. Znate šta se desilo? Desilo se da nisam imao gdje noge da spustim od tijela.
nakon mog svjedočenja pronađeno je 1093 lobanje i gomila kostiju koje su životinje raznosile. Od tijela na nekih 1000 kvadratnih metara niste mogli nogu spustiti. Nastavio sam put tražeći brata kog vidite na slici na knjizi, tražeći ga, uspio sam ga naći tek negdje 13. ili 14. i odlučio sam da se vodimo za ruke. Da cijelo vrijeme budemo blizu. To mi pada jako teško, s tim spavam, s tim se budim. Nagazit ćemo na mine, gdje je brat 9 sati živio posle ranjavanja. Jako mi je teško pričati o tome, ali smatram da sam dužan da to govorim, da opomenem sve druge, bez obzira na naciju. Da se nikad više nikome ne ponovi jedan Hasan Hasanović ili bilo ko drugi. Moj brat na umoru jako je bio hrabar. Nosio sam ga kada je svako gledao samo svoj sopstveni život. Trudio sam se da brata ne ostavi ni po cijenu života. Vjerujte mi da se nisam sagao i kada bi pucalo. Pucalo je cijelo vrijeme. Cijelo vrijeme smo nailazili na zasjede, na mrtve, ako odem u detalje, treba će mi dugo vremena da ispričam. Naćete u knjizi tamo, ko već uzme knjigu, odnosno dobije. Svaki par metara neka je zasjeda, neko je ubijen bez ruke, bez noge, bez glave. Gledao sam kad sin ostavi svog rođenog oca zbog teških rana, jer mu ne može pomoći. Nema lijekova, nema pomoći. Nakon izvjesnog nošenja, punih 9,5 sati, svoga brata traže da ga spustim na zemlju, ali da njegovu glavu stavim sebi u krilo. Ostalo mi još nekih 10 kilometara za koje ja zaista nisam znao gdje je slobodna teritorija. Legao mi je, spustio sam ga tako, legao mi je u krilo i očekivao sam da će tražiti vode, jer je često tražio vode. Međutim, to je ta rečenica koja sa mnom će vjerovatno i u grob ići, kada mi je rekao da mu je žao moga sina, kojeg neće dugo vidjeti, a bilo je pitanje hoću li ga ja vidjeti. I rečenica koju on izgovorio, rekao je: reci mami da se nisam uopšte patio. I umro je. Zbog toga sam odlučio da budem još jači. Nisam ga spustio nigdje i donio sam ga. To je jedino donešeno tijelo na slobodnu teritoriju u vrijeme genocida. Neki kažu da sam heroj, neki kažu da sam to uradio u neznanju. Ja sam to uradio iz obećanja majci. Obećati nešto majci, trudite se da ispunite to majkama svojim. Uradio sam to jer je on moj brat. Uradio sam to jer je bio nenaoružan. Bio je civil, što se daje vidjeti iz slike. Imao je 20. godinu života. Ja sam imao 22. I tako sam, ne znajući tad, postao najstariji Hasanović u obitelji i u široj familiji. I dan danas sam ja najstariji, sljedeći za mene je moj sin koji je rođen 94. Hvala Bogu, lijepo odgojen, ne mrzi nikoga, želi svakom je dobro, družimo se sa svim nacionalnostima, ali ovo ne smijemo zaboraviti, niti ćemo. Barem ja ne mogu. Ne mogu jer sa tim liježim, sa tim se budim. Htio bih samo da se još jednom zahvalim vama. Ovo je u nekim najkraćim crtama, zaista mi je teško govoriti. Htio bih da vam se zahvalim i da vam još samo kažem da sam ja istog tog brata morao ukopati u Tuzli 2009. kad sam pronašao brata Hajru. Odlučio sam da preko centra za traženje nestalih, ili kako se već zove u Sarajevu, podnesim zahtjev da i njeg iskopam ponovo, što će mi biti još teže da ga rekshumiram i zajedno sa bratom Hajrom, sa dvojicom Dajđi, odnosno ujaka, i sa 5 tetića za isti dan 2009. godine ukopam u Potočarima. Vratio se tamo odakle i krenuo. Vama zaista hvala. Moja
poruka je da se nikada, nigdje i nikome ne ponovi Srebrenica. Da se nikada nikome ne ponovi da jedna majka žali i 26 godina traži kosti poput Hajre Čatić od svog sina. Da se nikada i nigdje više ne dogodi rat. Hvala vam. Zaista je posle Hasana teško bilo šta reći, sabrati nešto smisleno. Ipak koristim priliku da pozdravim sve predstavnike vlasti Republike Hrvatske, svih nivoa, sve predstavnike nevladinih organizacija, kao i sve vas goste koji ne dozvoljavate da se zaboravi ono što je se desilo u Srebrenici. 1992. godine na sastanku Karadžić, Plavšić i još neki svojim istomišljenicima predstavljaju plan koji treba da se provede u narednim mjesecima. Nakon njihovog predstavljanja ustao je već presuđeni ratni zločinac Mladić i rekao da to što su oni predstavili, ukoliko se sprovede, bit će genocid. Nije to on rekao zato što nije bio spreman i sam izvršiti taj genocid, nego što je znao da će jednog dana doći Haag i suđenje. Mnogo puta sam imao priliku govoriti o Srebrenici i genocidu. Mnogo puta sam ispričao svoju porodičnu, ličnu priču, koja je preteška kao i hiljade drugih priča onih koji su preživjeli genocid. I svaki put se zapitam da li oni koji nas slušaju bar na moment mogu osjetiti i pokušati sebe staviti u tu situaciju. Moga oca od 36 godina su zarobili ili se predao plavim šljemovima Ujedinjenim nacijama, misleći da će mu tu biti spas. Moja dva maloljetna brata od 14 i 16 godina također su zarobljeni. Sva trojica su dovedeni pred streljački stroj i ubijeni. Napominjem, nisu ubijeni negdje u šumi od slučajnog metka ili granate. Dovedeni su pred streljački stroj, svezanih ruku, izmučeni i pretučeni i nakon toga streljani. Genocid je planiran, zatim i izvršen. Pokušali su da ga prikriju. Tijela moje porodice su nađena u nekoliko masovnih grobnica, sekundarnih, koje su premještane nakon prve. Nijedno tijelo nije nađeno kompletno. Neke kosti od moje braće su bile toliko sitne da su u jednu šaku mogle stati. I sada smo u završnoj fazi genocida, a to je negiranje. Svakog dana u Bosni i Hercegovini i Srebrenici imamo negiranje genocida i onog što se desilo. Međunarodna zajednica je demilitarizovala Srebrenicu 1993. godine i proglašila je svojom zaštićenom zonom. Sada pokušavaju ukazati kako je kolona u kojoj je Hasan nosio svoga brata bila legitimni vojni cilj, jer su tu bili vojno sposobni muškarci. A zaboravljaju tu da su isti ti muškarci već 1993. bili razoružani. Međunarodna zajednica je morala učiniti više kako bi spriječila genocid koji se dešavao od 6. do 16. jula. Srebrenica se tih dana pretvarala u klaonicu, kako je glasio zadnji izvještaj Nine Čatića
radioamatera koji je pokušavao odozvati nekoga van Srebrenice. Mi danas moramo učiniti više kako ne bi se zaboravilo i ne daj Bože ponovilo. Mi koji smo preživjeli, pored svega, ipak pozivamo na mir, suživot i život dostojan čovjeka. Vama hvala koji posvećujete pažnju kulturi sjećanja i ne dozvoljavate da se zaboravi sve ono što smo mi preživjeli. Lijep pozdrav i hvala. Hvala gospodi Hasanoviću i Mekanoviću. Sad bi pozvao izaslanika gradonačelnika grada Zagreba, zamjenika gradonačelnika gospodina Luku Korlatea da nam se obrati. Poštovani uzvanici, poštovani izaslaniče predsjednika i potpredsjedniče Hrvatskog sabora, akademiče Reineru, poštovani izaslaniče predsjednika Hrvatske vlade, ministre pravosuđa i uprave, gospodine Malenica, poštovana izaslanice predsjednika RH i savjetnice za ljudska prava, gospođo Mulić, poštovani predsjedniče Sabora Bošnjačke asocijacije Hrvatske, gospodine Kulašin, poštovane Bošnjakinje i Bošnjaci, drage Srebreničanke i Srebreničani. Srdačno vas sve pozdravljam u ime grada Zagreba i zagrebačkog gradonačelnika gospodina Tomislava Tomaševića, uz isprike jer zbog opravdanih razloga nije mogao biti nazočan na ovom komemorativnom skupu. Čast mi je da sam danas ovdje s vama i da mogu sudjelovati u komemoraciji za žrtve genocida u Srebrenici. Proteklo je 26 godina od tog strašnog zločina i ono što nas sve zajedno okuplja svih ovih godina je sjećanje i želja da se ne zaboravi. Zato i danas ovom prigodom moramo poručiti ne zaboravimo Srebrenicu. Genocid u Srebrenici i tragedija koja ga prati crna je mrlja suvremene povijesti, mrlja na savjesti najnaprednijeg dijela svijeta i civilizacije, jer Srebrenica se nije smjela dogoditi. Te 95. godine u mjesecu srpnju u Srebrenici je počinjen najteži ratni zločin, genocid u Europi poslije Drugog svjetskog rata. Pripadnici vojske Republike Srpske ubili su u nekoliko dana gotovo 8.000 Bošnjaka i iz tog područja protjerali 40.000 žena, staraca i djece. Ne smije se odustati od traženja istine o žrtvama i zadovoljenja pravde. Okupili smo se ovdje da izrazimo poštovanje srebreničkim žrtvama, ali i da izrazimo solidarnost s preživjelima, s obiteljima žrtava. Obilježavanje dana sjećanja na genocid u Srebrenici ujedno je prigoda da se pošalje poruka budućim generacijama da žrtve genocida u Srebrenici neće nikada biti zaboravljene, ali i da ne treba gubiti nadu da je bolji svijet moguć, da je moguć život u miru i solidarnosti između ljudi i naroda. I zato neka nas ovaj cvijet, sjećanje, kojeg danas svi nosimo na reverima i koji je simbol borbe protiv genocida i masovnih stradanja ljudi, još jednom podsjeti na odgovornost koju imamo u izgradnji boljeg svijeta. A zelena boja u cvijetu neka bude simbol nade u bolju budućnost. Neka je vječna slava svim žrtvama. Hvala. Hvala gospodinu Korlaetu. Molim da nam se obrati izaslanica predsjednika Republike Hrvatske, gospođa Melita Mulić. Poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani ministre Malenica, poštovani gospodine Kulašin, poštovani državni tajnici, saborski zastupnici, zastupnice, predsjedniče Savjeta za nacionalne manjine, cijenjeni uzvanici i uzvanice, zamjeniče gradonačelnika grada Zagreba, gospodine Korlaet, s osobitim pijetetom prema žrtvama danas ovdje govorim u ime predsjednika Republike Hrvatske Zorana Milanovića, koji je prigodom prošlogodišnjeg obilježavanja 25. obljetnice genocida u Srebrenici
istaknuo uz ostalo kako žrtva Srebrenice mora biti jedna od ključnih i dobro naučenih lekcija europske humanosti, vjerodostojnosti i iskrenosti. Te riječi, vjerujem, ni ove godine ne gube na važnosti. Godinama se naime taj zločin nad Bošnjacima izbjegavao nazivati pravim imenom genocida. Propuštalo se reći kako on uvelike posljedica neodlučnosti nekih ključnih lidera Europe i svijeta da se stane na put zločina, a u obranu humanosti. Samim time, a i zbog manjka iskrenosti i spremnosti da se pogleda istini u oči, odbijalo se priznati što se zaista dogodilo u Srebrenici i ne samo u Srebrenici i nazvati to pravim imenom. 26 godina je prošlo. 26 godina života oni koji su preživjeli. 26 godina života oni koji oplakuju. 26 godina života onih koji traže pravdu. 26 godina života onih kojima danas dodatnu bol donosi poniženje koji doživljavaju kada se genocid niječe i kada se relativizira. Vrijeme obiteljima ubijenih nikada do kraja neće zaliječiti rane zbog gubitka njihovih najbližih. Da li bi ih zaliječila pravda? Pravomoćne presude svima koji su zločin osmislili i proveli? Ne bi, ali bilo bi važno za žrtve da počivaju u miru. A bilo bi važno i za sve nas radi utvrđivanja istine, radi izgradnje budućnosti, a kako se to više nikada ne bi ponovilo. Nedavna presuda Ratku Mladiću donijela je bar dio pravde za zločine počinjene u Bosni i Hercegovini, iako on u ideji i izvršavanju tog zločina nije bio sam, već i drugi kreatori i egzekutori velikosrpske ideologije, niti je osuđen za ono što je napravio u Hrvatskoj, iako je sam proces bio sramotan i sramotno dugotrajan. Da li je suvremena civilizacija iz svega toga naučila lekciju? Vrijeme će pokazati. Smisao je naših sjećanja na žrtve kroz komemoraciju uz ostalo izreći istinu, a kako bismo snažili uvjete da države i narodi kojima je povijest odredila živjeti u susjedstvu postupno u dijalogu prevladaju traume prošlosti, produbljujući međusobnu suradnju na dobrobit života u sigurnosti i miru. Isto tako, naša je odgovornost učiniti sve što je u našoj moći da savjest Europe i svijeta više nikad ne ostane nijema, pa i na samu naznaku da bi se takav ili sličan zločin mogao planirati i dogoditi. Da bismo u tome uspjeli, nužno je da imamo zajednički nazivnik, a on je, uvjerena sam, univerzalna etika. Ona se uči da je ljudski život bezuvjetno vrijedan i da svaki narod ima pravo na život u slobodi, na jednak i ravnopravan tretman, da mu se prizna pravo na identitet, na vjeru, na jezik, kulturu. Mnogo puta u povijesti uvjerili smo se naime kako laka relativizacija tih načela u ime bilo kojih interesa ili razlika među ljudima i narodima može dovesti do raznih tragedija i zločina, sve do genocida. Budućnost humanosti, pa u krajnjoj liniji budućnost svijeta, ovisi o tome koliko smo spremni braniti ta načela. A braniti ih trebamo počevši od svojih svakodnevnih životnih sredina. Dopustite mi na kraju u ime predsjednika Republike Zorana Milanovića i osobno izraziti poštovanje i iskrenu sućut obiteljima čiji su članovi ubijeni u srebreničkom genocidu. Vašu bol razumijemo i osjećamo. Slava im, rahmet im duši. Zahvaljujemo gospođi Mulić. Pozivamo izaslanika predsjednika Hrvatske vlade, ministra pravosuđa i uprave, gospodina Ivana Malenicu, da nam se obrati. Poštovani izaslaniče predsjednika Hrvatskog sabora, potpredsjedniče Hrvatskog sabora, akademiče Reiner, poštovana izaslanice predsjednika Republike gospođo Mulić,
poštovani državni tajniče Janović, poštovani zamjeniče gradonačelnika Zagreba gospodine Korlaet, uvaženi organizatori komemoracije, predstavnici Sabora bošnjačkih asocijacija, članovi Kluba zastupnika nacionalnih manjina u Hrvatskom saboru, poštovana zastupnice Lekaj Prljeskaj, cijenjeni uzvanici. Čast mi je pozdraviti vas u ime predsjednika Vlade Republike Hrvatske gospodina Andreja Plenkovića i u ime svih članova Vlade te u svoje osobno ime. Poseban pozdrav i zahvalu što su danas s nama ovdje upućujemo gospodi Hasanu Hasanoviću, Nerminu Mujkanoviću i Elvisu Gobiću, svjedocima genocida u Srebrenici. Hrvatski sabor 2009. godine proglasio 11. srpnja danom sjećanja na genocid u Srebrenici kako bi tim izuzetno važnim činom trajno sačuvao sjećanje na žrtvu jednog od najstrašnijih zločina 20. stoljeća. Okupili smo se danas kako bismo izrazili duboko suosjećanje sa žrtvama Srebrenice i njihovim najmilijima. Odajemo počast i pijetet za više od 8.000 ubijenih u srebreničkoj tragediji. Ovo je komemoracija za one koji vječno počivaju, ali i za one za kojima se još uvijek traga. Izražavajući poštovanje srebreničkim žrtvama, izražavamo solidarnost i jedinstvo sa preživjelima, sa obiteljima žrtava i onima koji i 26 godina kasnije oplakuju svoje voljene. Genocid u Srebrenici tragedija je i poraz ljudskosti koja nikada ne smije ostati tek crtica u povijesti čovječanstva. Čuvajući spomen na Srebrenicu, ne ostajemo zatočeni u prošlosti, već sadašnjost i budućnost opominjemo da se takvo zlo više nikad ne ponovi. Istina o Srebrenici je tragična i neosporna činjenica koja se ne može negirati, prikrivati niti relativizirati. Ta povijesna činjenica utvrđena je presudama Međunarodnog suda pravde, Međunarodnog kaznenog suda za bivšu Jugoslaviju te Međunarodnog rezidualnog mehanizma za kaznene sudove. Za taj genocid među ostalim osuđeni su i njegovi glavni začetnici, ratni zločinci Radovan Karadžić i Ratko Mladić, čiju nedavnu pravomoćnu presudu na doživotni zatvor brojni nisu uspjeli dočekati. Ipak vjerujem i nadam se da su te presude barem djelomično donijele mir i satisfakciju srebreničkim obiteljima, jer su oni najodgovorniji ipak dovedeni pred lice pravde. Međutim, procesuiranje ratnih zločina tim presudama nestaje. S bremenom svih tragedija i stradanja koje je velikosrpska agresija prouzročila u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj, nastavljamo živjeti, tragajući za istinom i pravdom za svaki izgubljeni život. Prošlost ne smijemo zaboraviti, jer je ona učiteljica budućnosti. Ne da ostavljamo tragove mržnje, nego da stvaramo temelje bolje budućnosti. Dame i gospodo, Hrvatska s pijetetom se prisjeća žrtava Srebrenice i iskreno suosjeća sa svima koji su ovim genocidom pogođeni i čija je rana nakon više od 2 desetljeća još uvijek otvorena. U ime Vlade Republike Hrvatske i u svoje osobno ime izražavam duboko poštovanje obiteljima žrtava. Hvala. Hvala gospodinu Malenici i na kraju pozivamo potpredsjednika Hrvatskog sabora i izaslanika predsjednika Hrvatskog sabora akademika Željka Reinera da nam se obrati. Poštovana izaslanice predsjednika Republike gospođo Mulić, poštovani izaslaniče predsjednika Hrvatske vlade, ministre Malenica, državni tajniče, poštovani zastupnici Hrvatskog sabora, poštovani gosti, dragi prijatelji. Čast mi je da vas mogu pozdraviti u ime predsjednika Hrvatskog sabora, svih zastupnica i zastupnika i u svoje osobno ime. Posebno pozdravljam organizatore današnje komemoracije, predsjednika i predstavnike Sabora bošnjačkih asocijacija Hrvatske, saborsku zastupnicu gospođu Erminu Lekaj Prljeskaj. Nakon ovih potresnih svjedočanstava koje smo čuli, teško je zapravo bilo šta govoriti.
Kao i niz godina do sada okupili smo se da ovdje u Hrvatskom saboru kako bismo sačuvali sjećanje, izrazili pijetet i duboko poštovanje žrtvama genocida u Srebrenici i njihovim obiteljima. Već 26 godina zaredom sjećanje na Srebrenicu otvara rane majkama, suprugama, sestrama i obiteljima ubijenih muškaraca i dječaka. Ti dječaci danas su mogli biti ponosni očevi svojoj djeci. Ubijeni muškarci uživali bi u svojim umirovljeničkim danima u svoje najdraže. Tko si je smio uzeti za pravo nekoga lišiti tih životnih radosti? Tko je imao toliko izopačenosti u sebi da umjesto svevišnjeg odluči ugasiti ljudske živote koji nisu ni po čemu bili manje vrijedni od njegovog? Odgovor nažalost znamo. Borile su se za taj odgovor i pravdu srebreničke majke desetljećima. Pravdu su dočekale donekle prije nekoliko tjedana, ali zadovoljštinu, mir i spokoj nažalost neće osjetiti nikada. Potvrđivanjem doživotnog zatvora zločincu Ratku Mladiću okončan je proces za najteže zločine počinjene na tlu Europe nakon Drugog svjetskog rata. I Hrvatska je pozdravila tu dugo očekivanu presudu i smatramo je primjerenom. Međutim, ne smatramo primjerenim nepravomoćne kazne koje su presuđene Jovici Stanišiću i Franku Simatoviću i nadamo se da će ih žalbeno vijeće preinačiti tu presudu i daleko ih oštrije kazniti. Nezadovoljni smo i time što u ovim sudskim postupcima nisu osuđeni najviši dužnosnici Republike Srbije koji su sudjelovali u udruženom zločinačkom pothvatu, a koji je doveo do najtežih kršenja međunarodnog humanitarnog prava, do osmišljenih, organiziranih zločina koji su počinjeni. Ne možemo biti zadovoljni što mnogi zločinci i njihovi poticatelji i danas mirno žive, a njihovih žrtava nema već više od četvrt stoljeća. Također ne možemo biti zadovoljni što Mladić nije optužen i osuđen za brojna zlodjela počinjena tijekom agresije na Hrvatsku, gdje je započeo svoj krvavi pohod nastavivši ga u Bosni i Hercegovini. Danas odajemo počast 8372 muškarca, dječaka, civila ubijenih u srebreničkom genocidu. U sjećanju na ovaj genocid moramo se prisjetiti i svih ostalih tragedija i žrtava velikosrpske agresije u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Žrtve agresije na Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu, kao i svaki zločin i rat, moraju ostati u našem kolektivnom sjećanju kao trajni podsjetnik na bestijalnost, surovost, nečovjetnost pojedinaca, ali i cijelih skupina neljudi kako se to nikada ne bi ponovilo. I kršćanstvo i islam uče nas praštati. Međutim, oprost zahtjeva prethodno priznanje zločina i kajanje. I to je jedini uvjet praštanja. U Novom Zavjetu stoji da je Ivan Krstitelj onima koje je krstio govorio da moraju svojim djelima pokazati da je njihovo kajanje stvarno, uvjetujući oproštenje grijeha kajanjem. U Kuranu stoji i molite Allaha da vam oprosti, jer Allah prašta i milostiv je. Gospođe i gospodo, tragedija genocida u Srebrenici bila je i ostala poraz čitavog čovječanstva, poraz ljudskosti, opomena da zlo u svakom trenutku može nadvladati. Hrvatska s neizmjernim pijetetom duboko suosjeća sa svima koji su ovim genocidom pogođeni, čija bol i dalje traje, čije su rane u srcu i dalje otvorene, koji to nikada ne mogu i neće zaboraviti. Čvrsto vjerujem u pomirenje i u novi početak, ali temeljen na istini, prihvaćanju vlastite odgovornosti, kajanju za zločine i suosjećanju za patnju i bol svoga susjeda i sugrađana. U Srebrenici je čovječanstvo naučilo jednu od svojih najbolnijih lekcija, iako će sjećanje na tu tragediju vječno tinjati u svakom domu, svakoj ulici. Ne zaboravimo da nas budućnost poziva da i dalje živimo zajedno, rame uz rame, u lijepim trenucima i u trenucima tuge. Svima u Bosni i Hercegovini, ali i nama u Hrvatskoj, te u svim susjednim zemljama želim budućnost svjetla i mira, no ništa ne smije izbrisati iz sjećanja ovaj strašan zločin, genocid i druge zločine srbočetničke agresije zbog budućnosti, a sve pale žrtve bit će zauvijek u našim molitvama. Hvala. Hvala gospodinu potpredsjedniku akademiku Reineru i molimo vas da prenesete riječi zahvale predsjedniku Hrvatskog sabora gospodinu Gordanu Jandrokoviću nad visokim pokroviteljstvom ove manifestacije i inače izvrsnom suradnjom s bošnjačkim asocijacijama u Republici Hrvatskoj.
Hvala vam i ugodan ostatak dana.